Dobra večer, dobrodošli u Newsflash Glasa Amerike na hrvatskom jeziku. Izvijesti. Izrael se suočava s globalnom ljutnjom nakon što su njegovi komandosi ubili 9 propalestinskih aktivista koji su putovali u pojas Gaze. Nakon višesatne rasprave Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda osudilo izraelski napad na brodove s humanitarnom pomoći za Gazu, pri čemu je poginulo najmanje 9 osoba. Vijeće sigurnosti zatražilo je također hitno puštanje na slobodu pritvorenih civila te istragu incidenta koji se dogodio u međunarodnim vodama. U izjavi Ujedinjenih naroda ne navodi se tko bi trebao provesti istragu. Sjedinjene države podržavaju unutarnju istragu Izraela, dok neke druge zemlje traže neovisnu i nepristranu istragu. Izraelski premijer Benjamin Netanyahu tvrdi da su izraelski vojnici bili napadnuti te da su se morali braniti jer bi u protivnom bili ubijeni. Aktivisti pak kažu da se oružje pojavilo na brodu tek kad su ga donijeli izraelski vojnici. Većina aktivista bili su državljani Turske koja je najveći partner Izraela od svih muslimanskih zemalja. Odnosi te dvije zemlje odnedavno su se pogoršali, a sada su stigli i do kritične točke. Ovaj incident naglasio je ljutnju međunarodne zajednice zbog nastavka izraelske blokade pojasa Gaze, koja traje od 2007. godine, kad je nad tim područjem kontrolu preuzela ekstremna organizacija Hamas. Prosvjedi protiv Izraela održani su i u mnogim gradovima diljem svijeta, uključujući Washington, gdje su se prosvjednici okupili u blizini izraelske ambasade i Bijele kuće. Službeni Washington izrazio je žaljenje zbog gubitka ljudskih života te priopćio da pokušava utvrditi sve okolnosti incidenta. Kako doznajemo, američki čelnik telefonski je razgovarao s izraelskim premijerom Benjaminom Netanyahuom te zatražio da prikupi sve informacije o ovom incidentu. Američki predsjednik Barack Obama danas se sastaje s čelnim ljudima povjerenstva oformljenog kako bi ispitalo okolnosti izljevanja nafte u Meksičkom zaljevu. Istodobno ministar pravosuđa Eric Holder putuje u New Orleans kako bi se utvrdilo postoje li elementi za pokretanje krivične istrage protiv British Petroleuma. 43. dana izljevanja nafte u Meksičkom zaljevu roboti režu podvodne cijevi u proceduri koja se opisuje kao opsežni podvodni operativni zahvat. Na ovaj način želi se prerezati postojeće instalacije, što će privremeno dovesti do još većeg izljevanja nafte, kojim bi se u sat vremena mogao napuniti bazen prosječne veličine. Naknadno bi se na vrh prerezanih cijevi stavila kupola koja bi prikupljala naftu. Naftni stručnjaci poput Erika Smitha su optimisti. Vjerujem da će ova akcija biti znatno uspješnija i njome bi se trebala prikupiti gotovo sva nafta koja izlazi iz bušotine. No neki drugi stručnjaci izgubili su vjeru u napore British Petroleuma te kažu da se radi o nekontroliranom podvodnom eksperimentu nikada prije pokušanom 1,5 km na morskom dnu. Bojazan je naime da kupola neće dobro zatvoriti mjesto curenja nafte te da će se ova ekološka katastrofa dodatno pogoršati. Američki državni dug narastao je na 13 bilijuna dolara. Kad bi se novčanice od jednog dolara posložile jedna do druge, onda bi se mogla povući linija sa Zemlje do Jupitera i natrag. Američkoj federalnoj vladi trebalo je 206 godina da bi njen dug dostigao bilijun dolara. Za porast duga s 12 na 13 bilijuna trebalo je svega 6 mjeseci. Predsjednik Obama u veljači je potpisao zakon kojim Kongres ne bi trebao odobravati nove troškove ukoliko se ne osiguraju sredstva za njihovo financiranje. Od tada Kongres je usvojio raznih mjera u vrijednosti od 230 milijardi dolara. Među troškovima su 20 milijardi dolara za gradnju autocesta, 54 milijuna dolara u poreskim olakšicama za filmsku i televizijsku produkciju, 67 milijuna dolara za filipinske vojne veterane iz Drugog svjetskog rata te 15 milijuna dolara pomoći za Kongo. Tvrtka Apple prodala je više od 2 milijuna tablet kompjutera iPad od puštanja u prodaju 3. travnja. Zbog velike potražnje Apple je odgodio datum predstavljanja iPada u inozemstvu. Tek se prošlog vikenda iPad počeo prodavati u 9 zemalja Azije i Europe, a inozemna prodaja proširit će se u srpnju. Gledali ste Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Iz Washingtona vam želimo ugodan ostatak večeri. Doviđenja. We'll be right back.